Evo nas na stranici Nove TV gdje ćemo riješiti jedan od kvizeva koji možete i vi riješiti, tako da posjetite stranicu novatv.dnevnik.hr. Kviz se zove Pripremite se za novu sezonu serije Na granici. Riješite kviz i pokažite što znate. Ajde vidimo. Koliko Zorka ima unuka? To svako ko gleda zna da su dvije. Tri. Dobro. Koga se Nediljko najviše boji? Kako glupo pitanje. Mene. A Zorke, hajde. Ne, koga se Nediljko najviše boji? Ovo je dobro pitanje. Možda svega od ovog. Anđelka, Zorka. Možda najviše Andrije. Zorke ćemo staviti. Krivo, Anđelke. Ne poznam ove svoje roditelje. Tko je oženio Luku i Sandro? To bih ja trebao znati. Ali ja sam bio pijan. Imam izgovor. Svećenik, Kunac, Matičar. A Kunac, i on je jedan od najdražih likova. Eto da nadodam. Kunac, ludi Kunac. Tko je od navedenih bio prvi načelnik u Lokvici? Jadni Tomo. Neće ga. Idemo dalje. Koji instrument svira Luka? Ma taj ništa ne svira. Šalim se. Svira gitaru, svira i bas gitaru, ali ne svira klavir. A vidjeli smo ga kako svira gitaru. Ok. Koliko prva sezona serije ima epizoda? Nemam pojma. Ne znam stvarno. Evo, ovo sam točno odgovorio, nisam odgovorio točno šta sviram. Odakle je Lukina žena? Koja? Pa ova zadnja mi je iz Karlobaga. Krešo je pobjegao u Adi svi. A ne znam šta će svi u tu Irsku. Dobro, Mađarska nije baš neki izbor, Njemačka, ima ih i tamo puno. Ali Krešo nam je otišao u Irsku. Što je Mio po zanimanju? Kiropraktičar. Tko je imao najviše golišavih scena u prvoj sezoni? Luka, Maro, golišavih? Marko. Ja mislim da sam to ipak ja. A šta ću? Volim biti gol. Zorka! Evo, ima mesa u tebi. Živio i nek te voda nosi. To je to. Riješite ovaj kviz pa da vidimo koga i koliko voda nosi.